Je vais trop après. Gospodina ja se uzdam, duša se moja u njegovu uzda riječ. Časnika zapovjednik motorizirane bojne Vukovi, pozdravite predsjednika i vrhovnog zapovjednika Oružane snage Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića, zamjenika načelnika glavnog stožera Oružane snage Republike Hrvatske, general pukovnika Sinišu Jurkovića, savjetnika predsjednika Republike Hrvatske za obranu nacionalnu sigurnost, gospodina Dragana Lozančića, posebnog savjetnika predsjednika Republike Hrvatske za veterane Domovinskog rata, gospodina Marijana Marekovića, zapovjednika Hrvatske kopnene vojske general pukovnika Borisa Šerića, vojnog ordinarija u Republici Hrvatskoj monsinjora Juru Bogdana, pročelnika vojnog ureda kabineta za obranu nacionalnu sigurnost predsjednika Republike kontradmirala Predraga Stipanovića, zapovjedniče vas, gradonačelnika grada Gospića gospodina Karla Starčevića, predstavnike medija i na današnji dan posebno sve Vukovara. Ima simbolike u današnjem danu, kada obilježavamo 30. obljetnicu ustrojavanja 9. gardijske brigade i dana motorizirane bojne. S jedne strane, sjećamo se poginulih, iskazujemo pijetet, pogotovo 56. pripadnika 9. gardijske brigade. Pripadate organizaciji nevjerojatne ostavštine. Prihvatite tu činjenicu u vašem profesionalnom razvoju. Budite strastveni, stremite visoko, postavljajte specifične i mjerljive cilje, sanjajte. Hrvatski vojnici, Vukovi, poštovani gosti, vojni zapovjednici, oče biskupe, gradonačelniče. Nasljednici ste slavne i pobjedničke vojske. Ta vojska je prije 30 godina imala nemoguć zadatak. Da praktički bez oružja, pod uvjetima međunarodnog embarga, kad su nam svi okrenuli leđa, doslovno, obrani zemlju, da bi nekoliko godina kasnije definitivno cijelu tu zemlju, našu Hrvatsku, mogla osloboditi. Ti ljudi nisu bili samo hrabri, nego su bili i pametni i dobro organizirani, zato jer su u svakoj bitci morali voditi računa o tome da imaju još toliko i toliko granata, metaka, ubojnih sredstava, uglavnom nešto sasvim drugčije od današnjeg rata u Ukrajini. Ovih 56 poginulih su za nas kao malu naciju, malu zajednicu, ogroman gubitak. Jutros sam bio u Širokoj Kuli, tu 10 km od Gospića, na spomeniku 48 ubijenih civila u nekoliko dana u jesen, u 10. mjesecu 1991. godine. Ti ljudi su ubijeni na kućnom pragu, neki su se spasili u Šipražju, samo zato što su druge nacije i vjere. Ti koji su ih ubijali su osuđeni, nisu svi. I nakon 30 godina ne očekujem i nije dobro da se o tome priča svaki dan, ali na
važan dan, kao što je današnji dan, moramo o tome govoriti, to ne smijemo zaboraviti, jer te žrtve su žrtve koje su ugrađene u temelje Hrvatske države. Ti ljudi su nestali preko noći, koje nisu same sebi svrha, nego instrument naše države da se izborimo za svoje interese i ciljeve i da ih kroz njih zaštitimo. Naravno, vodeći računa i bivajući korektan i pošten prema drugima. Ali u središtu svega je Hrvatska država. Nacija, zajednica ljudi koji žive na istom prostoru unutar istih granica i koji dijele zajednički put, i to se ulaskom u Europsku uniju i NATO nije promijenilo i neće se promijeniti.